Evo nas u Gradskom parku u Visokom, danas 26. juli 2016. godine. Na sutrašnji dan obilježava se Dan ustanka narode narodnosti Bosne i Hercegovine u Drugom svjetskom ratu, ali u Visokom će danas vjerovatno biti jedan pod navodnicima ustanak. Naime, počinje vašar i on će trajati do 2. augusta, treći dio manifestacije Visočko ljeto 2016. Tradicionalni vašar, tradicija je tu skoro 30 godina i najveći broj turista u Visoko dolazi upravo u ovim danima. Od 26. do jula, naravno, do 2. augusta ove godine Visoko će biti centar, barem kada je ta vašarska priča u pitanju. Nakon toga slijede i Kakanjski dani, ali evo, mi ćemo prošetati lagano kroz naš grad i vidjeti kako protiče ovaj prvi dan Visočkog ljeta. Evo nas sada i u Prijekom, prošli smo malo kroz Visočku čaršiju, mogli ste vidjeti par kadrova, vidjeli ste kakva je posjeta ovog prvog dana, barem u ovim popodnevnim satima. Mi smo primijetili da nedostaje osmijeha kod ljudi, da li je to zbog platežne moći ili nečeg drugog, ne znamo, ali evo sada smo, kažemo, Prijekom, tu smo, tako reći, pješačka zona. Ne znam koliko tačno ima, stotinjak metara, dakle saobraćaj je zatvoren u ovom dijelu Prijekoga, ide novom saobraćajnicom koja, dakle, nastavlja preko mosta pravo pa ide desno iza centra, dakle možete iza centra pravo ili opet skrenuti desno. U svakom slučaju, eto, Visoko je dobilo jednu vrstu pješačke zone, tu se možete bez bojazni od automobila igrati ili izvesti svoju djecu, pa vidjet ćemo dok će to trajati. Ima nekih, dakle, planova da se to baš u potpunosti obustavi saobraćaj u ovom dijelu, ali vidjet ćemo kako će se to biti u budućnosti.